Komarac. Kaj, niš vam nije čudno. Komarac u 12. mjesecu, alo. Alo, kreten, šta koji kurac radiš ovdje unutra? Tvoj posao, tvoj termin je bio prošli tjedan, imbecilčino spaljeno. Aj gobi mi se soče dok se još ne igram s kostima. Evo, u Kenju sam se ko ovaj tvoj pes kaj tu po studiju Kenja još 2 dana. Pusti regija na miru, ovo mu je sad postalo prirodno stanište, normalno da će se čovjeku dovađiti. Da, prirodno. I ko normalan pesu daje ime regiji, odjebi. I ostalom kako si ti uopće ušao tu pa nisam te otključio. Mađioničar ne otkriva svoje trikove, žao mi. No super, sad na kraju plaćam i provalnike. Ok, test, 1, 2, 1, 4 inča. Dobro je, barem mi nije sjebao mikrofon koji inače. Jeste li vi skužili da se ova godišnja doba jebeno mijenjaju? Iz godine u godinu ko da sve više gube kalendarski raspored. I možda se sad osjećam ko jebeni deda dok ovo govorim, ali jebem u mater tak je. Ljeto traje pun kurac, kad je vrijeme za jesen da dođe na 2 dana i opet je ljeto. Zima ne dolazi do 2. mjeseca ili uopće ne dođe. Proljeća ni nema i sve je otišlo u kurac. Ali dobro, jebeš to. Sad se još dotaknu specifične teme zbog koje sam i napravio ovaj video. Komarci! Jebem im ja ljepog malog boga. Kak burazeru, objasni mi kak ti moraš preživjeti na 2 stupnja u 8 ujutro na jebenom prozoru s vanjske strane. Kak? Ja vam se kunem, ja bi krepao da tam stojim 5 minuta obučen. Ti si prijatelju gol i čilaš na prozoru ko da je sredina ljeta. Božićni ukrasi su već vani, čovječe. Ne, pa to je sve sistem, ove glave nas hoće istrebiti na sve moguće načine. Komarac je prije bio ispod čovjeka na hranidbenom lancu, koliko ja znam. Danas sve to čuješ ga u 12. mjesecu kak ti zuje oko glave na večer. Zato jer nisi zatvoril prozor, ne. A vadi snijeg. I još su to neki novi modeli na tržištu. Frajer mi leti oko glave zujku flaksirica i ima one crte po sebi ko da formulu gledam. Mislim, gledaj, niš druga bar nam bude sad jasni kak ljudi u Africi vide komarce. Ne, ok, dosta, fakat se osjećam ko deda s 18 godina, prestaću. Jebem ti mater kraj 11. mjeseca koji kurac delaš tu.